I pozdrav youtuberi, u ovom klipu ćemo presložiti naš test bench. Uglavnom sam zadovoljan ovim tu dijelom, ali ovaj tu dio mi nikako ne štima. Stoga sam kupio par novih stvari da to malo sredimo. Također moram napraviti reda dole u ladicama. Tu imamo neke alate, mjerne instrumente, lemilice, pištolje za plastiku. To definitivno treba presložiti. Ovdje se nalazi zakačen sa strane Dremel, plan mi je negdje i lemilicu tu negdje staviti ovako da visi po istom ovom sistemu. Jer svaki put kad nešto trebam lemit moram je odavde uzeti, staviti na stol, upalit. To mi je postalo malo iritantno jer ja volim kad nešto radim sam upali prekidač, odradi što imaš sa strane, dođi tu za lemi. Tako da ako vas zanima što ću sve raditi i kako će ovo na kraju izgledat, ostanite do kraja klipa. Prvo moram maknuti ovaj tu dio, znači ovaj tu dio nosač ovih odvijača, ovih čuda, ovaj dio je tako iritantan. Jedino što je korisno ovaj tu dio gdje mogu zakačiti ova kliješta, cvicange, špicange i to. Ovaj gornji dio, to nikad ne znaš što imaš, što nemaš, tako da to definitivno ide ća. I na mjesto toga će doći onaj Parkside set odvijača. Ovaj ovdje dio mi je također nekako glup, tako da ovu policu dižem ća, ovo sve praznim. Ovdje desno držim punjače akumulatorskih alata. Taj dio je također mogao biti puno bolje iskorišten. Ovdje dole držim kemije za čišćenje kamenca i odmašćivanje. To ću znači skroz maknut ća. Tomu definitivno nije mjesto tu. To mjesto mi puno bolje izgleda za ovako neke alate. Možda žice, kabele ili tako neke stvari što imaju veze sa strujom, a ne sa kemikalijama. Pa idemo to očistiti. Sad taj dio izgleda puno bolje, sad je ovo kao prazan list, samo ga treba dobro popuniti. Možete vidjeti kako tu gore imam ledicu, to je to osvjetljenje. Ovdje gore mi se nalazi neki kao reflektor kojega palim ovdje. To je baš kad nešto lemim ili kad imam neke fine popravke. Premda bi bolje bilo u budućnosti, može ovdje staviti 3-4 LED reflektora. Tako da baš svjetlo bude jako ujednačeno i bez sjene kad tu snimamo klipove na test benchu. A sad idem ovdje probat skombinirat više varijanti da vidim koja će biti najbolja. I evo kao što ste mogli vidjeti, sad ovo izgleda poprilično čist prostor, da ne rečem sterilan. Ovu lemilicu imam plan staviti tu, ali ne znam kako će se to uklopit. Moram smisliti neki način kako bi to mogao fiksirat, jer nije baš namijenjena za stajanje na zidu. Čak su i ovi izlazi idu tamo, ne bi trebali ići. Najbolje je bilo kad bi okrenuli naopako. Ali bi trebao onda okrenuti unutra i display, ne znam kako je on fiksiran, a to mi se trenutno baš i ne rastavlja. I ovdje sam otvorio ove Proxon odvijače, izgledaju mi super, samo je problem kad ih ovako uzmete ne vidite natrag koji su, odnosno jedinu oznaku što imate to ovo tu gore što piše. A ja sam ovako više vizualni tip i volim vidjeti njihove glave. Set mi izgleda puno lošiji od prethodnog, vidite kako je ovo lijepo riješeno. Nažalost, ni odvijači nisu identični
identičnih mjera, tako da mora čovjek gledati ovako naredno vrijeme. I mogli ste vidjeti kako je to ispalo, prva liga, sad imam tu sve što se tiče brušenja i lemljenja. Mislim da je ovo super stvar i super rješenje. Sad ćemo tu dostaviti Parkside odvijače, do njih Proxona. Polako vratiti stvari što smo makli, da vidimo kako to izgleda. Uglavnom svaštara, ali bar izgleda ok. A tu gore za fiksiranje stvari i alata ću staviti ovu magnetnu šipku što mi stoji u šteku već ohoho. Mislim da je to prva liga. I evo ga, dragi moji. Da skratim priču, vidite i sami, ispalo je sve prva liga. Ovdje sam ugradio alat odaj
fixita. Neću ga sigurno puno koristit, a eto neka tu stoji. Zanimljivo izgleda, pomalo misteriozno. Došle su ove iFixit naljepnice, nisam isto polijepio po radioni. Posložio sam ovaj ovdje dio od makite i ovo tu dole. A one sve kutije što su bile tu sam prebacio iznad. Ovaj dole dio ću radit negdje drugi put, možda neću ni snimat. Ne želim previše odugovlačit s klipom jer postaje i polako naporno. I tuberi, ako vam se klip svidio, opalite like. Ako želite još klipova ovakve tematike, napišite to dole u komentar. A u komentar dole također napišite što bi mogli sljedeće testirat na testbenchu. Pozdrav! Jako dobra.